Poštovani gledatelji, ja sam Nina Ćorić i gledate vijesti Mreže TV. Aktualni sat posljednje sjednice Čazmanskog gradskog vijeća u 2017. godini vijećnici su iskoristili za postavljanje brojnih pitanja gradonačelniku Piraku. Posebno su se tako istaknula ona o informatizaciji samog grada, ali i o prepucavanju na razini grad Bjelovarsko-Bilogorska županija. Čazmanski gradski vijećnici odradili su i posljednju sjednicu u 2017. godini. Aktualni sat bio je tako prilika za postavljanje brojnih pitanja gradonačelniku Piraku, poput onog o mogućnosti informatizacije grada. S obzirom na planove grada Čazme, to bez besplatnog interneta je danas bajka doslovce. Znači, dokle se je stigao grad u planovima i realizaciji interneta dostupno za sve. Ne znam baš grad gdje je internet besplatan. Ja ne znam u Hrvatskoj je li ima koji grad koji ima besplatni internet, ali da se radi na, poput Zagrebačke županije, da smo dio upravo iste. Zagrebačka županija je napravila i dobila sredstva Europske unije upravo za bolje internetsko povezivanje. Zašto to nije u našoj županiji, ne bih htio baš imenovati, ali evo, recite sami da ne bih se prepucavali. Upravo prepucavanje tema je na koju su gradski vijećnici potrošili najviše minuta u aktualnom satu. I želja mi je da više se ne spominje niti županija, niti problemi, niti Bajs, niti Pirak. To mi je najveća želja. Nažalost, mislim da tu želju neće biti ostvarena. Ta svađa će se nastaviti. Ja ne želim se s nikim prepucavati, niti to činim. Dakle, nemojte to raditi ni vi. Ja vas pozivam da u svojim odlukama budete konstruktivni i da doprinesete upravo konstruktivi, a ne destruktivi. Svi imamo nekakvu misiju i ne prihvaćam način na koji neki nastavite postavljati stvari. U ostalom, da li je bila predsjednica ovaj tjedan u Čazmi? Je. Na čiji prijedlog? Županov. Jel sam ja pozvan na taj posjet? Jesam. Jesam tamo bio? Jesam. Vidjeli ste u ostalom i pod fotografijama. Jesmo li razgovarali? Jesmo. Nismo se svađali, Denis. Razgovarali smo. Bilo tu prepucavanja između čelnika Čazme i Bjelovarsko-Bilogorske županije ili ne, vijećnici su složni u jednom. Svi su izabrani na dužnost putem koje trebaju pomoći i razvoju svog kraja. Stoga nema mjesta za eventualne međusobne prepirke. Na 6. redovnoj sjednici gradskog vijeća Svete Nedelje vijećnici su raspravljali o aktualnim problemima, a jedan od njih je i vezan uz rad i financiranje kulturno-umjetničkih i sportskih udruga, ali i uređenje Rimskog trga u Kerestincu kao i pitanja koja se tiču rasvjete. U prepunoj gradskoj vijećnici izmjenjivala su se pitanja i odgovori važni za grad Svetu Nedelju i aktualnu problematiku kako bi građanima ovog grada život bio što ugodniji. Kada pričamo o prioritetnim pitanjima, neki od vijećnika dotaknuli su se teme vezane za sportske klubove i umjetnička društva. Bilo je govora o nekoj reformi pokretanju aktivnosti vezano uz rad i financiranje nogometnih klubova, sportskih društava i kulturno-umjetničkih društava. Pa me interesira dokud je to došlo, da li se na tome uopće nešto i radilo. Imali jedan koordinacijski sastanak sa svim predsjednicima i nekim tajnicima nogometnih klubova. Naime, tu postoji problem što je u biti smanjenje interesa, znači za samim nogometom, ne zbog toga što je nogomet loš, nego je ponuda, hvala Bogu, sve raznovrsnija, znači kroz sport, pa smo u biti gledali smjerove, znači koji su vezani za ujedinjavanje nogometnih klubova. Naravno, ništa na silu, nego čisto kroz jedan dogovor i kroz jednu vrlo zdravu raspravu, moram reći, da smo se uspjeli dogovoriti i sukladno tome smo naravno i stavili svoj predlog u proračun. Potpuno identičan odgovor je što se tiče zajednice kulturno-umjetničkih udruga, da je isto tako sastanak napravljen kako s nekim udrugama, pa tako i sa predsjednikom zajednice kulturno-umjetničkih udruga. SDP-ovog Marija Čižmešiju zanimalo je uređenje nepoznatijeg trga u Kerestincu. Taj Rimski trg je sad momentalno okupiran sa mandarinama. Loše je osvjetljen i loše je održavan. Gospodin ima dozvolu za prodaju tamo i za štand koji bi trebao biti veličine 9 kvadrata. Što se tiče pak samog Rimskog trga i tog spomenika, ukoliko postoji volja mjesnog odbora, naravno i samih mještana, možemo se dogovoriti da se to stavi na prikladnije mjesto, primjerice tamo gdje je nekoć bilo. Također možemo dogovoriti ne samo što se tiče tog spomenika, čak i što se tiče raspela ili bilo čega drugoga.
no ja to prepuštam ipak inicijativu mjesnom odboru. I ova sjednica Gradskog vijeća grada Svete Nedelje dala je kvalitetne odgovore na sva aktualna pitanja u svrhu da ovaj grad još više bude po mjeri svih njegovih stanovnika. Slijedi pregled kratkih vijesti. Većinom glasova gradskih vijećnika usvojen je čazmanski proračun za 2018. godinu. Iznosi 60 milijuna kuna, odnosno čak 15 milijuna kuna više od ovogodišnjeg proračuna tog moslavačkog grada. Prema riječima gradonačelnika Piraka, proračun za iduću godinu sadrži brojne razvojne projekte, poput 26 milijuna kuna vrijedne Čazma Nature. Zahvaljujući izmjenama Zakona o financiranju jedinica lokalne samouprave, grad Čazma očekuje i dodatna sredstva, točnije 9,5 milijuna kuna koji bi trebali pristići od poreza na dohodak. Taj novac bit će, kako kaže gradonačelnik Pirak, uložen u nove razvojne projekte. Grad Ivanić Gradu posljednjih je godinu dana, pored europskog novca za projekt Croatian Makers Plus za darovitu djecu, uspio povući novac iz još dva europska fonda. Preko Ministarstva gospodarstva za izgradnju poduzetničkog inkubatora preko 8 milijuna kuna, te također projekt Living Streets u kojem je vrijednost ukupna oko 350 tisuća eura. Moram reći da je to zapravo pokazalo važnost naše odluke. Znači, odluke u kojoj smo zapravo osnovali razvojnu agenciju, čiji je zadatak upravo da povlači sredstva iz fondova Europske unije i za grad, za gradska poduzeća, kao i za naše privatnike, obrtnike i ostale, znači, djelatnike u gospodarstvu. I evo, drago mi je da je to bio dobar potez i da smo se, rekao bih, pozicionirali na listu gradova koji povlače značajna sredstva iz fondova Europske unije. U Sisačkoj gradskoj vijećnici ugovore za 33 studentske stipendije stipendistima je uručila gradonačelnica Siska. Vi možete biti ponosni, prošli ste jedan proces gdje smo izabrali najbolje od najboljih. Vi ste dakle ti najbolji od najboljih, budite ponosni na sebe, mi smo svakako ponosni na vas, imamo visoka očekivanja od vas i želimo da uspješno završite svoje školovanje i zajedno sa nama nastavite izgrađivati bolje i uspješniji Sisak i bolje i uspješniju Hrvatsku. Svaki stipendist primaće mjesečnu stipendiju u iznosu od 700 kuna. Smatramo da će nam to uvelike pomoći u daljem studiranju i olakšati nam sve naše daljnje procese i s obzirom na troškove koje samo studiranje po sebi donosi. Hvala. U programu stipendiranja grada Siska je 67 studenata, ove godine ih je diplomiralo 18, a za stipendije je u proračunu za iduću godinu osigurano 700 tisuća kuna. Predsjednik Gradske skupštine održao je tradicionalno primanje građana i predstavnika udruga građana. Probleme koje imaju i žele ih riješiti, građani su mu imali prilike reći u nadi da će se i za njihov problem pronaći adekvatno rješenje u što kraćem roku. Razne probleme imaju građani Zagreba i predstavnici udruga građana, te su pomoć odlučili zatražiti kod predsjednika Gradske skupštine grada Zagreba, u želji da će se za njihov problem pronaći rješenje. Predsjednika Gradske skupštine posjetila je Biserka Đurić zbog započetog projekta produžetka Baštijanove ulice, te Miloš Šikanić s problemima oko trafostanice i prijedlogu proširenja groblja u Gornjem Vrapču, kao i Hrvatsko društvo političkih zatvorenika. Predstavnici društva željeli su izvijestiti Andriju Mikulića, predsjednika Gradske skupštine, o detaljima na projektu na kojem rade. Znate da je to tradicija. Ja to neću prekidati, vidjeli ste koji su problemi, bili ste svjedoci da sam primio tri naša građana, stanovnika grada Zagreba. Posao predsjednika Gradske skupštine je svakako saslušati probleme građana, te im olakšati rješavanje problema. Predsjednik skupštine dogovara sastanke s čelnim ljudima, koji bi mogli brže reagirati i pronaći rješenje. A koliko je sastanak koristan, otkrio je predsjednik Gradske skupštine. Ja vam moram reći da u mom prošlom mandatu, kad sam radio rezime, od točno stotinu ovakvih prijema, 90, čini mi se, 6 ili 8 je rješeno. I ova dva su sada tri pri kraju. Prema tome, vrlo je visok postotak. Građani Zagreba svakako ako imaju problema misle da rješenja za njihovog problema nema, uvijek se mogu obratiti predsjedniku Gradske skupštine, gdje će na zajedničkom sastanku analizirati problem i zasigurno pronaći odgovarajuće rješenje.
Ravnateljstvo za robne zalihe Ministarstva gospodarstva Republike Hrvatske predalo je na uporabu pumpu naziva Hey Trans djelatnicima javne vatrogasne postrojbe grada Siska. Riječ je o pumpi velikog kapaciteta od 20.000 litara u minuti. Prilikom primopredaje u Letovaniću je vatrogascima uz nazočnost i sisačko-moslavačkog župana prezentiran i rad pumpe. Vrijednu opremu Ravnateljstva za robne zalihe Ministarstva gospodarstva, pumpe velikog kapaciteta koje mogu prepumpati 20.000 litara vode u minuti na udaljenosti većoj od 200 metara, djelatnici javne vatrogasne postrojbe grada Siska preuzeli su zajedno s kolegama iz Karlovca, Slavonskog Broda, Vukovara i Osijeka. Djelotvornošću pumpe, čiji je rad predstavljen na obali nabujale kupe u Letovaniću, zadovoljan je i sisačko-moslavački župan. Da smo imali ovakvu pumpu prije 3-4 godine, vjerojatno bi puno manje šteta i problema bilo na području Letovanića, na području općine Lekenik. Pa evo, s te strane želim zahvaliti Ministarstvu gospodarstva, a svakako Ravnateljstvu za robne rezerve. Pumpe su vlasništvo Ravnateljstva za robne zalihe Ministarstva gospodarstva, no koristit će se diljem Hrvatske. To osobito ističem važnost te mobilnosti ovih ogromnih pumpi, jer da smo ih imali možda i kad su bile ove, kako župan kaže, nedavne nevolje s poplavama u ovom kraju, da smo ih imali možda u Županjskoj Posavini kada su tamo bile, možda bi uspjeli spriječiti, kažem, bez obzira ono su bile, kako da kažem, stoljetne vode, ali možda bi se to napravilo. Sam siguran da će sve ove manje poplave, pa i one možda nekog srednjeg intenziteta, uz ovu pumpu ovdje prisutnu i ove četiri koje smo nabavili, a ja se nadam da ćemo naći sredstava i za ubuduće, da jednostavno tu Hrvatsku premrežimo, da spriječimo sve potencijalne kako poplave, tako radimo i u drugim segmentima, na požarima, na pitkoj vodi itd. Pumpe su proizvedene u Nizozemskoj, a djelatnici javnih vatrogasnih postrojbi koji su dobili pumpe prošli su i obuku kako bi njima mogli i upravljati. One su vrlo mobilne, nalaze se na prikolici, dakle vozilo vatrogasno i vrlo jednostavno dovuče i minimalno evo tri čovjeka u pola sata može već pokrenuti ovakvu veliku pumpu. Pumpa je vrlo moćna i pumpa je kakvu jednostavno do sad nismo imali na području Hrvatske. Evo, kao što ste čuli, imamo ih pet koji će služiti bilo kojem mjestu Lijepe naše gdje će to biti potrebno. Evo, prisustvovali smo ovdje, izvršili obuku i nadam se da će ona koristiti na području svih županija, a naročito, evo, drago mi je da je i da će biti na raspolaganju i na području naše županije Sisačko-moslavačke, jer mi smo zadnjih nekoliko godina imali puno problema i sigurno nam je bila potrebna jedna takva pumpa. Napomenimo i kako ove pumpe imaju i visinsku mogućnost ispumpavanja do 15 metara, a vrijednost svake je 1.750.000 kuna. Gradonačelnik Zagreba Milan Bandić razgovarao je s predstavnicima udruge Nikola Tesla Geni za budućnost. Na sastanku se razgovaralo o zajedničkim projektima udruge grada, a najviše o izgradnji parka i tornja Nikole Tesle. Cilj je približiti lik i djelo Nikole Tesle široj javnosti. Lik i djelo Nikole Tesle trebali bi biti puno vidljiviji u gradu Zagrebu i zato ćemo krenuti s realizacijom nekoliko važnih projekata. Zaključak je sastanka zagrebačkog gradonačelnika Bandića i predsjednice udruge koja skrbi o promociji imena ovog znanstvenog genija, Dragice Mihajlović. To ćemo napraviti na po nama najbolji mogući način, osmišljavanjem jednog parka izumitelja, gdje će se jednostavno kroz igru, kroz slobodno vrijeme potaknuti ljude da saznaju nešto više o Nikoli Tesli i da razmišljaju o tome i da interaktivno, znači, u okolišu uče. I ujedno ono što se razmatra je postavljanje, to jest realizacija samog tornja Nikole Tesle. Toranj za bežični prijenos električne energije trebao je biti izgrađen početkom 20. stoljeća na Long Islandu u SAD-u, no nikada nije dovršen. Njegova će replika u Zagrebu imati edukativno-turističku ulogu. To bi bila jedna velika atrakcija u Zagrebu, replika Teslinog tornja na Long Islandu i Teslina ideja za besplatnu energiju. To bi imalo simboličan značaj, kulturan, turistički
veliki značaj i prema tome Zagreb bi bio prepoznat u svijetu, a što bi bilo od velikog interesa kako za građane Zagreba, tako i za cijelu Hrvatsku domovinu Nikole Tesle. Drugi projekt o kojem se razgovaralo je izgradnja parka izumitelja na jednoj od tri potencijalne lokacije, u Blatu na području parka Novi Zagreb ili sjeverno uz produženje Radničke ulice. U tom parku, ovisno o tome što bi se dalo, što bi bilo natječaju, naravno da bi to bio park gdje bi bio, osim što bi bio spomenik Nikole Tesle, bili bi imena nekih drugih hrvatskih izumitelja, gdje bi bila i tribina gdje bi se mladi sastajali, prezentirali bi svoje ideje, gdje bi bila i razna događanja. Doista, to bi bila jedan dio u tom dijelu Trešnjike u neposrednoj blizini Eriksona i jedan novi park i posvećen izumiteljima, posebno Nikoli Tesli, a onda bi bilo i drugi važni izumitelji, hrvatski izumitelji. 10 godina od osnivanja udruge Nikola Tesla Geni za budućnost, njeni inicijatori mogu biti zadovoljni. Kazališne predstave, multimedijalne izložbe i rock opere samo su neki od brojnih načina odavanja počasti ovom geniju hrvatske i svjetske znanosti. Krapinsko-zagorska županija i Županijsko povjerenstvo za suzbijanje zlouporabe opojnih droga organizirali su događanje u povodu mjeseca borbe protiv ovisnosti, koje je održano u Velikoj galeriji grada Zaboka. Uz predavanje je održana i smotra preventivnih programa raznih institucija i udruga. Krapinsko-zagorska županija se kao i prethodnih godina pridružila obilježavanju mjeseca borbe protiv ovisnosti raznim akcijama. Svi znamo koliko je ovisnost pošast 21. stoljeća u ovom društvu i da upravo preventiva i edukacija najbolji lijek protiv ovisnosti. Tako evo, mi u suradnji sa partnerima Centra za socijalni skrb, udrugama civilnog društva i svima ostalima, Crvenim križom, organiziramo upravo ovakve okrugle stolove, upravo edukaciju kako bi skrenuli pažnju i pozornost na probleme koje se javljaju. Uzroci koji doprinose stvaranju ovisnosti su raznoliki i treba ih uočiti i pokušati izbjeći. Sve počinje od nekakvih ranih faza, od, možemo to reći, od kritičnog ponašanja i koje dalje, nažalost, može dovesti do teških ovisnosti, i to je ono na što treba skrenuti pažnju i pozornost. Krapinsko-zagorska županija i u svom proračunu osigurava sredstva i mislimo da evo, upravo te edukacije, ta preventiva, ajmo to nazvati neki lijek da iskorijenimo ili barem pokušamo spriječiti jedan dio te ovisnosti i tog problema. Prevencija protiv ovisnosti se provodi u školama kroz razne aktivnosti kojima se učenike upoznaje s tim problemom. Imamo više projekata, znači jedan od projekata je projekt Zdravo, koje vidimo tamo cure imaju ispred sebe. A jedan od istog projekata je Večer povijesnog filma, gdje smo zapravo se dosjetili prije svega profesori društvene grupe predmeta, da bi bilo dobro i korisno zapravo da učenici ostanu u školi izvan na neki način nastave, pogledaju nekakav film povijesne tematike, malo se uz to zabave i na taj način zapravo razvijaju i nekakve svoje stajališta, stavove, malo nešto drukčije i upoznaju. Prevencija protiv ovisnosti se zapravo najbolje radi od malih nogu, odnosima unutar obitelji. Djecu je potrebno uputiti, predlagati im rješenja, ali ih je potrebno naučiti da sami donose odluke i u tome ih podržati, kako bi se razvila njihova osobnost da mogu reći ne napastima na koje nailaze kroz život. Božić je vrijeme darivanja i primanja darova. Darovima se svatko veseli, pa tako i korisnici zagrebačkih domova za starije osobe koje ovog tjedna grad Zagreb daruje uoči blagdana. Znak pažnje u obliku slastica i kave dio su već tradicionalnog darivanja koje grad Zagreb provodi unazad 17 godina. Blagdansko vrijeme je vrijeme darivanja, veselja i toplih riječi, te druženja s našim najbližima. Grad Zagreb je tako odlučio razveseliti korisnike domova za starije osobe, darujući im poklone kao mali znak pažnje. U ime gradonačelnika Zagreba, dva takva doma obišla je njegova zamjenica. Grad Zagreb već 17. godinu zaredom tradicionalno dariva korisnike domova. Ovdje u ovome domu ćemo podijeliti oko 300 paketa. Paketi sadrže ono klasično i ono što je najpotrebnije. Poklonima su se razveselili korisnici domova, kojima ova božićna vrećica predstavlja mnogo više od običnog poklona. Mnogo, jer tu sam sama, imam obitelj u Zagrebu i
dođe kod mene, ali tu ipak, to je moj dom. Puno mi znači za ovaj dan, za Božić, pred Božiće, nekako sretna sam, eto, radi svih nas, tako da nam je lijepo. Ravnateljice domova istaknule su koliko im znači darivanjem povodom Božića, te koje aktivnosti pružaju svim korisnicima. Ovo tradicionalno božićno darivanje grada Zagreba izuzetno je značajno za naše korisnike, zbog toga jer je to postala, dakle, uvriježena tradicija. Imamo puno aktivnosti, cijelu jednu lepezu aktivnosti od naprosto jednog druženja za stolom i razmjene dojmova, utisaka ili tema dana, do nekih kreativnih aktivnosti ili radionica. Gradonačelnik Zagreba i njegove zamjenice i suradnici nastavit će do kraja tjedna obilaziti zagrebačke domove, gdje će darivati sve korisnike, a sve u duhu poruke kako je lijepo primiti, a još ljepše darivati. To znaju i korisnici domova koji su u znak zahvalnosti pripremili glazbene izvedbe i recitacije. U Vezišću, rodnom mjestu operne dive Milke Trnine, i ove godine upriličen tradicionalni svečani božićni koncert na kojem su ponovno nastupili solisti opere Hrvatskog narodnog kazališta iz Zagreba. U čast operne dive Milke Trnine u Vezišću se već godinama održava svečani božićni koncert na kojem nastupaju solisti opere Hrvatskog narodnog kazališta iz Zagreba. Ove godine na toj su svečanosti nastupili Ivanka Boljkovac, Sofija Meligojić, Nikša Radovanović te Siniša Štrok uz klavirsku pratnju Vjekoslava Babića. Tu sam bila puno puta, prema tome ja se samo sjećam da je ovdje meni bilo uvijek jako lijepo, pogotovo u onom u početku, ali tako i danas, ali malo drugačije, ovo je sad malo modernije. Ja sam splitski akvarel pjevala, Eru, duet sa Nikšom, onda ja ljubim. Pun Dom kulture u Vezišću pokazao je da mještani ovog naselja poštuju prisjećanje na lik i djelo Milke Trnine. Na svečanom božićnom koncertu u čast Milke Trnine svake se godine dodjeljuje i plaketa Milka Trnina. Ona se daje kao posebno priznanje za zahvalnost i istaknuti doprinos promicanju kulturne ostavštine imena i djela Milke Trnine. Ove godine tu je plaketu primila profesorica Blaženka Pavlović-Kovač, voditeljica mješovitog pjevačkog zbora Milke Trnine iz Vezišća. Nisam znala za to. Iznenađena sam, ugodno sam iznenađena. U stvari sam sretna. Smatram da je to ta nagrada i meni i cijelom zboru. Trudili smo se koliko smo mogli. Nije lagano. Da je ova manifestacija od velikog značaja za općinu Križ, potvrdio je i načelnik općine Marko Magdić. Mislim da ako govorimo o Milki Trnini kao opernoj divi svjetskog glasa, onda je ovo što najmanje možemo učiniti za nju i za ovo selo gdje je ona odrasla, gdje se rodila. Tako da evo, općina Križ svake godine čini da zaista na jedan dostojan način, kako to i priliči, obilježimo na neki način i kraj ove kalendarske godine i dodijelimo jasno plaketu uvijek nekom prema zaslugama. Ove godine mislim da je ona zaista otišla u prave ruke. Vezišće živi za svoju najpoznatiju sumještanku. Sve u tom naselju vezano je za ime i djelo te velike hrvatske i svjetske operne dive. Podsjetimo kako je prije nekoliko godina iz Križa u Milkino rodno mjesto preseljena i spomen soba otvorena njoj u čast. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.